Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz Botaničkog vrta u Zagrebu. Jedno jako lijepo mjesto, mjesto odmora, jedna oaza mira sa toliko različitih vrsta biljaka, stabala i sadnica koje ne možemo vidjeti u normalnom životu. Botanički vrtovi su posebni, svi značajniji veći gradovi imaju svoje vrste botaničke vrtove ili botanički parkova. U Stuttgartu je također jedan jako lijepi vrt ili park botanički na brdu Kilesberg i okolni gradovi također imaju slične stvari kojima sam godinama uživao dok sam stanovao u Njemačkoj. Ovdje ću napraviti sada jedan mali krug da pogledate tu ljepotu ovog botaničkog vrta koji je dosta veliki, gdje se ima dosta toga za preći. Da bi ga cijelog obišli u miru sve razgledali, treba vam sigurno 2 do 3 sata. Ove zgrade su zgrade u kojima se uzgajaju određene vrste bilja koje se poslije presađuju i sade u vrtu. I sada iza mene ćete također vidjeti dio toga lijepog parka koga treba obići svakako. Kada ste u Zagrebu, onda treba odvojiti bar sat ili dva vremena i ovdje uživati, odmoriti se. Za razliku od sjedanja u kafiću, ovo je daleko, daleko ugodnije. Lijep pozdrav!